U centru hrvatske tišine gradit će se društveni dom i to na zemljištu koje je kupila opština Šamac za te namjene. Da bi se obezbijedila sredstva, a potrebno je oko 180.000 maraka, projekat je kandidovan Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica i nalazi se na konačnoj rang listi potencijalnih korisnika. Mi nemamo nikakve prostore ni mjesne zajednice, nemamo se gdje okupljati. Kad je sahrana neka i to moramo ići negdje ili tražiti šator ili negdje ići po selu na okolnim Hasić ili ne znam gdje da bi mogli se ljudi sjesti, skupiti. Nama bi trebala jedna hala, jedno 100-150 osoba da se može skupiti. To bi bilo to, ali kažem i ove druge prostorije mjesne zajednice, WC da imamo kod groblja. Sanira se, ali i grad infrastruktura u svim šamačkim naseljima. Sarađuje opština, mjesne zajednice i nevladin sektor. Značajan dio novca planiran je u lokalnom budžetu, ali se računa i na podršku viših nivoa vlasti. Tako, na primjer, pored doma u hrvatskoj tišini, još nekoliko projekata iz povratničkih mjesnih zajednica nakon javnog poziva našlo se na listi federalnog ministarstva. Mi smo jedan malo jači zalogaj, što kažu narodski, uzeli vezano za presvlačenje asfalta u mjesnoj zajednici Donji Haš, Hrvatska tišina, to je taj pravac. Projekt se odnosi na pravac iz Gornji Hašća i on bi se isto radio u fazama, ali vrijednost ovog projekta koji bi išao na teritoriji Gornji Hašća je oko 370.000 maraka. Ako bi to uspjeli, jer je put u izuzetno lošem stanju u toj mjesnoj zajednici, ali je i frekventan, i bilo bi nam veliko zadovoljstvo da uspijemo. Nadamo se, aplicirali smo, lobiramo, tražimo. U opštini ističu da se vodi računa o potrebama lokalnog stanovništva kako bi im se olakšao život i rad, te da nijedna mjesna zajednica, kada je riječ o ulaganjima, nije izostavljena.